Moj prvi bicikl je bio naravno poni. To su svi imali kad smo bili u osnovnoj školi. Još ako bi stavio banana sit na njega, to je bio pravi ono frajerski bicikl. To je bilo dio ono dječjih igara u stvari u to vrijeme. Kasnije se opet dogodilo to da je bicikl postao sastavni dio života. Shvatio sam da je bicikl odlično prevozno sredstvo po gradu. Za one koji ne žele pretjerano patiti, a žele izvući maksimum iz užitka vožnje biciklom po gradu, dakle ne u rekreativne svrhe, nego u svrhe korištenja bicikla kao transportnog sredstva, najugodnije vrijeme naravno je između ožujka i studenog. Tih 6-7 mjeseci su vrijeme kad skoro svakog dana čovjek može koristiti bicikl za vožnju gradom kao apsolutno najbolje rješenje od svih. Da kažemo 5 km, to je bilo nekakva optimalna transportna udaljenost za odlazak na posao i slično. Ono na što bi svaki biciklist po gradu trebao svakako pripaziti jest to da se trudi predvidjeti situacije. To znači, ako vozite ulicom pokraj haustora, cijelo vrijeme imajte u glavi da je svakog od tog haustora može zići neki čovjek ili auto. I to se vrlo često događa, to zna biti užasno pogubno i za bicikliste koji to rade cijelo vrijeme, ja ih gledam. A isto tako još pogubnije za pješake. Isto vredi naravno uz parkiralište dok juriš, nije se jednom dogodilo da auto samo iziđe van i slično. Na biciklu si nevidljiv. Izbor između automobila i bicikla uopće nije težak. U automobilu mi je vruće, zgrbljen sam, pod stresom sam, prva, druga, treća, semafor, čekanje, užas. Na biciklu ničeg nema od tog. Kao prvo, bicikl me relaksira, bicikl me odmori, na biciklu sam gospodar svog vremena, osjećam zrak, gledam rijeku i zapravo se na biciklu, nakon vožnje biciklom do negdje u gradu, osjećam odmoreno, a nakon vožnje autom se osjećam umoreno. I u svakom slučaju mi nije jasno zašto svi ljudi ne voze bicikl, jer usporedbe toliko idu u korist bicikla da se to uopće ne može riječima opisati.